Ima Bertrand Russell, ima prispodobu o farmeru i kokoši. Ispričavam se ako ju već znate. Dakle, farmer je imao kokoš i svaki dan je dao kukuruz i vodu. I tako iz dana u dan bi dao kokoš i kukuruz i vodu, dok jedan dan nije došao i zaokrenuo je vrat. Dakle, ako mi govorimo o budućnosti na temelju prošlosti, nužno upadamo u logičku pogrešku. Takva je knjiga Samuela Huntingtona, Sukob civilizacija, koja je sjajno napisana, ali sva argumentacija se zapravo svodi do sukoba civilizacija je dolazilo u prošlosti, pa će onda i u budućnosti, ali mi ništa ne znamo o budućnosti. Takva je i knjiga Jacques Attalija, Kratka povijest budućnosti, koja zapravo na isti način govori o budućnosti utemeljujući ju na prošlosti. Ja bi predstavio samo ukratko glavne njegove teze, pa bi onda govorio o medijima. Meni se čini da ipak da tu knjigu vrijedi pročitati i vrijedi predstaviti i ja sam o njoj puno razmišljao. Jer daje fantastične uvide u ono što se nama sada zbiva. I barem u idućih 5 ili 10 godina, recimo, mi ćemo se kretati u tim koordinatama koje su tamo jako dobro napisane. Knjiga iz 2006. i 2008. je objavljena u Hrvatskoj. Dakle, Jacques Attali, s jedne strane, govori, to se Marx spominjao, dakle, je li o toj bazi, ekonomskoj bazi na kojoj živi društvo, ali meni se čini da se on vraća na predmarksističku ovu teoriju viška vrijednosti. Dakle, da višak vrijednosti zapravo dolazi iz trgovine. Do Marksa se mislio da višak vrijednosti nastaje trgovinom. Attali to nigdje eksplicitno ne kaže, ali zapravo zadnjih 800 godina evropske povijesti, pa onda i globalne, promatra kao zapravo nazivaju trgovačkim društvom. Mi živimo u trgovačkom društvu u kojem se afirmiraju trgovačke elite. Za trgovačka društva da bi bila, to je sad sve citiram Attalija, da bi bile trgovačke elite, da bi trgovačke elite postale elite i ostale elite, njima treba sloboda kretanja, zarađivanja, stvaranja, razmišljanja. I zapravo se na taj način, to je povijest kapitalizma 12. stoljeća. Oni trebaju jaku državu da bi mogli slobodno trgovati. Njihova privatna sloboda, naša, pa i danas je tako. Koliko imamo privatnog vlasništva, smo privatno slobodni. Odluke drugih nas i plaćenici brane moja pomoća. Za Attalija je ključni pojam žarišta. Svaka epoha ima nekako žarište koje je neki trgovački centar svijeta. I u njemu se skupljaju elite, industrijalci, trgovci, tehničari, bankari. Filozofe sam ja dodao u čast našeg skupa. Za Attalija ih je zaboravio. Ali sigurno bi. Dakle, što oni rade? Mi znamo što oni rade. Gospodare kapitalom, utvrđuju cijene, zgrču profit, plaće, imaju vojsku, istraživanja, ideologiju, izvore energije, komunikacijska sredstva i zaleđe iz kojeg se opskrbljuju hranom, molim Irena. E sad, povijesna svjetska žarišta, dakle, to je ona njegova argumentacija koja govori tako je bilo u prošlosti pa će tako biti i u budućnosti. Dakle, Bruges je bio u Belgiji, to je bio početak tržišnog poretka, oni su još u srednjem vijeku, dakle, imaju, ne znam, prve mlinove, plodorede ili ne znam što. Venecija je sa karavelom osvajala istok, Antwerpen je prvo trgovačko središte koje je uživalo dobrobiti tiska. Genova je bili su majstori špekuliranja, knjigovodstva, ne, to i danas se imamo problema s tim, Amsterdam sa brodovima, London je koristio izum parnog stroja, Boston drugu industrijsku revoluciju, New York elektriku, današnje svjetsko žarište je Los Angeles. I preko informatike i filma. Attali misli da se to neće promijeniti samo tako. On vrlo opširno u knjizi, isplati se pogledati, on vrlo opširno to sve argumentira i
i, ovaj, i vrlo opširno daje, iscrpno daje prikaz današnje situacije. Dakle, nije vjerojatno da će, da bi se žarište preselilo, ne znam, u Šangaj ili Tokio ili na bilo koje drugo mjesto, moraju biti svi oni prethodno izrečeni uvjeti, sloboda, infrastruktura, dakle sloboda kretanja, razmišljanja, svega toga nam, jedino ima Amerika trenutno. Vrlo vjerojatno da ćemo mi u idućih 20 ili 30 godina živjeti u trgovačkom poretku koji se kreće i dalje vrti oko Amerike. Ona je slabija, ona možda i silazi, ali nema drugog žarišta koje bi moglo nadomjestiti. Kakav je taj svijet u kojem se mi trenutno nalazi? To isto sve znamo. Malo tople vode, ne? Dakle, banke i osiguravajuće društvo malo pomalo stječu vlasništvo nad svime. Inovacijski procesi se ubrzavaju. Nekad su se automobili razvijali 5 godina, sad se već razvijaju 3 godine, uskoro će se razvijati 6 mjeseci. Dolazi do toga da se recimo novi prehrambeni proizvod izbaci na tržište nakon samo 4 dana od razvoja do tržišta. Sve se ubrzava. Znanje postaje najvažnija imovina. Dakle, fakulteti imaju budućnost. Gubi se razlika između posla, potrošnje, prijevoza, zabava i obrazovanja. Ja ovdje se i zabavljam, i odmaram, i družim, i učim, i radim, i obavljam različite poslove, ugovore sklapam, a vidim i svi ste stalno na mobitelu, dakle svima nam je isto. Nije to baš sasvim jasno, mi sve ovdje radimo isto vremena. Umjesto kupnje dolazi pravo korištenja. InDesign je uveo, više se ne može kupovati programi za prijelom, možete ih samo unajmljivati. To je najnovija njihova promjena. Zabava i sigurnost postaju glavne industrije, svijet je smućen i kompliciran, svi tražimo sigurnost, pomalo i turoban, zabava i sigurnost su najvažniji. Javna uprava će se digitalizirati, vjerojatno nestati. Irena, please. Sad će mi 2 minute doći. Sad, kakvi su mediji hipercarstva? Sad, djelomice to Atali, djelomice ja, djelomice neki drugi. Dakle, prvo, kakvi su korisnici? Usamljeni. Dakle, korisnici žive sami, sve se teže sklapaju brakovi, teže se održavaju veze, obitelji se razilaze. Za takve korisnike se proizvodi zabava i spektakl, jer trebaju, utjeha je velika potreba korisnika. Televizija opada, naravno, djeca manje gledaju televiziju od roditelja, sve će na kraju postati personalizirano. Naši pretraživači su već sad, brauzeri su već sad personalizirani, mi ćemo uskoro imati i personaliziranu televiziju. Dakle, mediji će biti personalizirani. Kreativna klasa umrežena na nov način. Dakle, ona klasa koja nosi žarište ima zapravo potpuno novu. Dakle, ti komunikacijski uređaji postaju, je li, sve manje, najnoviji je Google-ov sat. Apple-ov, ispričavam se. Dakle, Apple-ov sat, on mjeri moj otkucaj srca. On to, dakle, kad ja gledam na internetu, oni znaju da li ja gledam plavuše ili crnke na internetu, a sad znaju i koliko mi srce kuca. Je li, kada, dakle... To će se integrirati, postaće dio nas. Stanovništvo će postati sve starije, dakle konzumenti medija će biti sve stariji. Zato će ih sve više zanimati zdravlje i rekreacija. Mediji, dakle taj sat, će omogućavati liječenje ljudi, nadzor i liječenje će biti preko medija. To već imamo. Bolnice će nas liječiti na daljinu. Bolnica može biti u Indiji, postavi se dijagnoza, neće biti problema. Društvo će biti konzervativnije jer će biti stariji i pokušavat će zadržati vječnu sadašnjost, a sve probleme odgoditi za budućnost. Sigurnost će biti primarna. Sve će biti podvrgnuto potpunom nadzoru. Predmeti, svaki predmet će biti čipiran, gdje je kolega, i oni će zapravo, predmeti će komunicirati sami sa sobom, mi ćemo uvijek znati za svaki dio mog automobila, gdje je proizveden, kako radi, možda će se čak i sam popravljati. To je zvuči stravično. Please. Dakle, novi mediji, dakle, to će sve biti i već je. Atali ima taj biblijski jedan, to dolazi i već je došlo. Ne, to je iz Apokalipse, ne? Dakle, ima taj, dakle, mediji će biti kombinacija tekstova, audio, video, zapisa, to će biti sve pomiješano, neće biti više razlike između televizije, radija, novih medija, sve dolazi u đuture, bit će virtualno, novine će nestati, to nema nikakve sumnje, knjiga neće. Imat ćemo e-knjige, knjiga će biti otpornija, autorska prava ne možemo više osigurati. To je najveći problem.
Jer onog trena kad postane digitalno ode i uopće vlasništvo, ko što prije rekao Atali, dakle neće se ići na kupovanje recimo stanova, nego na vječno unajmljivanje, jer ćemo svi se seliti stalno na sve strane, tako će se i znanje seliti, što nije loše za medije, jer će moći unajmiti bilo koju informaciju, će moći unajmiti i dalje plasirati. Tako da, opet kao hrvatske knjižare, svi će svima biti dužni, ne? Svi ćemo, ne? Dakle, prihodi će dolaziti od oglasa, kao Google. Ne, molim? Još 2 minuta. Mislim da će uspjeti. Dakle, život, mi ćemo svi biti beskreni nomadi u tom svijetu, bez ičega stalnoga. Dakle, naravno, mi ćemo živjeti u zagađenju okoliša, ali će promet biti unaprijeđen, pa će to biti lakše. U tom prometu ćemo mi dalje moći živjeti, raditi, zabavljati se, dok putujemo s jednog posla na drugoga. Mediji će se isto morati podvrgnuti nestašici energije i nedostatak vremena će biti kroničan. Please, Irene. Dakle, varijante da uđemo u tržište bez demokracije, gdje će države jeli nestati, ali mediji će i dalje opstati, moći će mijenjati vlade. Dakle, daj, još da riječ. Mogući su hipersukobi u takvom svijetu oko bilo čega. Pa već sad imamo piratsku državu, mislim, u dometu projektila. I to čak i ne onih najvećih. Dakle, nešto što se činilo nezamislivo, zapravo je, doista je već ovdje. Mediji se mogu staviti sa svom onom tehnologijom, prije nanotehnologiju nisam spomenuo, a možda će biti. Dakle, bit će u službi nadzora rata i propagande, cenzura i špijunaža će biti svakodnevica novih medija. Dakle, to je varijanta hipersukoba. I ima povoljna varijanta hiperdemokracije, gdje zapravo ta kreativna klasa se može staviti u službu miroljubivosti. Ne? Dakle, oni mogu biti optimistični, mogu biti odgovorni prema djeci i mogu imati relacijska poduzeća koja nisu podvrgnuta stvaranju profita i izazivanju nestašica, nego će imati ekonomiju altruizma, dakle, koji će davati besplatne usluge za sve. Ali i to već imamo. Već sad imamo i besplatnost, ne, i obnovljivost, i još uvijek neko služi općem interesu. I, dakle, te tri strane, taj hiperkapital, to tržište bez demokracije, te stalne sukobe i tu altruističnost, već sad imamo u svijetu, samo se ona, kao u onom šibicarenju, ne, vrte se te tri. Svako od nas, što će prevladati, ne možemo znati, ali svako od nas može izabrati čemu će od toga služiti. Evo, to mi se čini da je možda najkorisnija Atalijeva poruka. Hvala. Hvala lijepo. Hvala kolega.